Dragi trečaši, dobrodošli na još jedan sat prirode i društva. Za današnji rad trebat će vam udžbenik Pogled u svijet 3. Naša današnja lekcija nalazi se na 74. i 75. stranici. Pripremite i bilježnicu jer ćemo na kraju sata nešto u nju i zapisati. Naš današnji zadatak je naučiti nešto više o prometu u mjestu. Do sada smo naučili da je promet prijevoz ljudi i robe s pomoć prometnih sredstava. Gradski je promet prijevoz robe i ljudi iz jednog dijela grada u drugi dio grada. Za prijevoz većeg broja putnika u gradovima postoje javna prometna sredstva, a to su najčešće autobusi. U nekim gradovima za prijevoz putnika služe i tramvaji ili prigradski vlakovi. Putnici se u njih ukrcavaju i iskrcavaju na obilježenim stajalištima. Za prijevoz u njima putnici moraju imati voznu kartu. Do sada smo upoznali vrste prometa u mjestu, a sada naučimo kako se možemo što lakše kretati po gradu uz pomoć javnog prometnog sredstva. Na slici je plan tramvajskih linija u gradu Zagrebu. Služeći se njome možeš doznati kojim se tramvajem možeš dovesti do neke adrese. Tramvajske linije označene su brojevima, a na planu bojama. Pogledaj dobro sliku i otkrimo koja tramvajska linija vozi od Prečkog na jugozapadu do Borongaja na istoku. Pa hajmo pronaći Prečko. Evo, ovdje nam je jugozapad i nalazi se Prečko. Tražimo sada na istoku Borongaj, evo ovdje. Ajmo sada vidjeti kojom linijom možemo doći. Krenimo ovdje od Prečkog. Idemo prema istoku do Borongaja. I to je linija 17. Ajmo na još jednom primjeru vježbati snalaženje na planu. Kojom tramvajskom linijom možeš doći od Sopota, koji se nalazi na jugu, do Črnomerca na sjeverozapadu? Ovdje nam je Sopot. Na sjeverozapadu tražimo Črnomerec. I ajmo vidjeti kojom linijom možemo doći. Koju liniju mi pratimo? Broj 6, tako je. I još jedan primjer za kraj. Kojom tramvajskom linijom možeš doći od početne postaje Dubec na sjeveroistoku? Pa ajmo odmah pronaći Dubec, evo ovdje, do Savskog mosta na jugu. Ovdje nam je Savski most. Hajmo krenuti od Dubeca. Idemo dolje prema jugu. Primjećujete na kojoj smo liniji? Na liniji broj 4. Bravo. Što znači ovaj znak u javnim prijevoznim sredstvima? On označava tko ima prednost za sjedenje u javnim prometnim sredstvima. Kojoj osobi trebamo onda ustupiti mjesto za sjedenje? Prednost imaju majke sa djecom, trudnice, osobe sa posebnim potrebama i stariji ljudi.
Ponovimo još jednom. U javnim prometnim sredstvima putnici se moraju pristojno ponašati. Na mjestima za sjedenje prednost imaju majke s djecom, stariji ljudi, trudnice i osobe sa posebnim potrebama. To jako dobro zapamtimo. Koje prijevozno sredstvo vidimo na slici? Na slici vidimo bicikl. Pripada li bicikl javnim prijevoznim sredstvima? Ne pripada javnim prijevoznim sredstvima. A zašto ga onda koristimo? I koji su pozitivni učinci korištenja bicikla za prijevoz? Bravo! Smanjujemo gužvu u prometu, štitimo okoliš od ispušnih plinova, a i pazimo na svoje zdravlje. Što djeca trebaju imati na glavi ako voze bicikl? Tako je, trebaju imati kacigu. Za kretanje gradom sve se više ljudi koristi romobilima. Istraži, smiju li se djeca koristiti električnim romobilima? Koja su prometna pravila važna za korištenje romobila? I za kraj ponovimo što smo danas naučili o prometu u mjestu. Gradski promet prijevoz je robe i ljudi iz jednog dijela grada u drugi. Javna prometna sredstva služe za prijevoz većeg broja putnika. Javna prometna sredstva u gradovima su autobusi, tramvaji i prigradski vlakovi. Za prijevoz u njima putnici trebaju imati voznu kartu. Otvori sada svoju bilježnicu i prepiši ovaj plan ploče. Lijepi pozdrav, do sljedećeg susreta.